Poštovani gledatelji, pred vama su najnovije Kroinfo vijesti. U ponedjeljak je održana sjednica vijeća DSHV-a na kojoj je usvojena lista vijećnika za novi saziv Hrvatskog nacionalnog vijeća sa liste elektora Hrvati zajedno. Dva dana ranije u Đurđinu stranka je organizirala susret svih izabranih elektora koji podržavaju tu listu i koji će sudjelovati u nedjelju u radu elektorske skupštine u Beogradu. U tome povodu predsjednik DSHV-a Tomislav Žigmanov objašnjava po kojemu kriteriju su predlagani vijećnici. Naravno da smo mi cijeli proces vodili decentralizirano na demokratski način u smislu da je svaka lokalna zajednica, svaki prostor, svaka regija, svaki grad bio i više nego samostalan i kad je u pitanju izbor elektora i kad je u pitanju donošenja odluke o tome tko će biti ispred njih u novom sazivu vijeća. Složiti listu u tom smislu je bilo i više nego lagano. Imamo kandidate koji dolaze jedan sa područja Banata, što je za nas i više nego važno, jer na simboličan način otvaramo prostor sada i predstavniku banatskih Hrvata. Iz Srijema imamo 6 kandidata, od toga će jedan biti iz Surčina, na taj način ćemo biti navezani na Beograd, 2 vijećnika će biti iz Podunavlja, 3 vijećnika sa teritorija grada Sombora i 17 sa teritorija grada Subotice, od toga je 10 žena. Je li poznato već ime nositelja lista ili ćete tada predati? Tada će biti poznato ime nositelja lista, a vijeće će odlučiti tko će biti predsjednik. Unapređuje se kulturna suradnja između Srbije i Hrvatske. Muzej suvremene umjetnosti u Beogradu posjetilo je 35 članova Društva povjesničara umjetnosti Hrvatske. Razgovaralo se i o mogućim suradnjama i jačanju međuinstitucionalne mreže muzejskih ustanova u regionu. Odlukom gradskog vijeća će se od 1. prosinca obračunavati nove cijene usluga javnih poduzeća Subotica Trans, vodovod i kanalizacija te Subotičke toplane, rečeno je na zajedničkoj tiskovnoj konferenciji. Javni prijevoz i voda su posljednji put poskupeli 2014. godine, a grijanje 2013. Međutim, nadležni tvrde kako će ove usluge i dalje biti među najjeftinijima u Srbiji. Cijene karata Subotica Transa će poskupiti 5%, cijene vodovoda i kanalizacije će se međusobno ujednačavati, a daljinsko grejanje će se povećati između 6 i 8%. Danas 1. studenoga katoličke vjernice obilježavaju blagdan svih svetih. Na ovaj dan groblje su puno posjetitelja koji su došli pomoliti se na grob svojih umrlih. Upitali smo velečasnog Ivicu Ivankovića Rada kada nam bliže pojasni što se obilježava ovim blagdanom. Blagdanom svih svetih obilježavamo jednim danom u katoličkoj crkvi, jednim blagdanom sve one koji su otišli s ovoga svijeta, živjeli na ovom svijetu, zavrijedili su svetost, a nikada službeno nisu proglašeni svetima. Imamo priliku kroz cijelu kalendarsku godinu slaviti tolike spomendane i blagdane mnogih svetaca koji to jesu službeno, njima imena znamo. Ali svi oni nama bliski i dragi koji sigurno jesu u nebu, zajedno sa svim svetima zapravo nikada službeno nisu bili proglašeni takvima i blagdanom svih svetih se spominjemo njih, svih tih koji su otišli s ovoga svijeta. A nama je to velika poruka jer vidimo da na primjeru malih ljudi jednostavnog života, svakodnevnog života, svatko od nas može postati svet i svi smo zahvaljujući krštenju pozvani na svetost. Cijenjeni gledatelji, bile su ovo Kroinfo vijesti za 1. studeni. Hvala na pozornosti.